Valentinovo. Ljubav je nešto što jako volimo. Uvijek kada vidimo mamu, tatu, baku i djeda, uvijek osjetimo ljubav. Ali čak osjetimo ljubav prema psima. Volimo svih. Ljubav je najbolje. U ljubavi se volimo. Baka, deda, mama, tata, sestra, oni su najbolji. Ja volim jest jer ljubav može biti sve. Volim igrati video igrice. Ljubav. Ljubav je nešto prekrasno, neopisivo, prekrasno. To ne možeš opisati niti riječima. Ti si ljubav, kao što sam i ja. Ljubav je nešto neopisivo. Ljubav. Za mene je ljubav prema obitelji, prema životinjama, a pogotovo prema psu. I još mi je ljubav prema biljkama. Ljubav. Ljubav je nešto posebno. To rijetko kada netko ima. Kada je sretan. Ljubav je sreća, radost i veselje. Ljubav je jako posebna stvar. Ljubav. Ljubav je tu, ljubav je tamo. Ljubav je svugdje oko nas. Imaš ju čak i ti. U nama je, van nas, ljubav se ne vidi, ali se osjeti. Svi kažu da na Valentinovo se slavi ljubav, ali ljubav je tu svaki dan. Ljubav. Ljubav je nešto što se ne može zaustaviti. Ljubav prema svima je u njima. Ljubav za nekog kao za pse, mačke, vrijedi i njima. To su zaljubljeni, to je ono što nam treba. Ljubav je super. U ljubav se svi vole. Baka i djed i avion pun ljubavi leti za Valentinovo. Ljubav. Volim nebo, more, cvijeće. Volim svijet što se kreće. Volim mamu, tatu, seku i mačku meku. Ljubav imamo svi, čak i najmanji. Ljubav dijeli sreću. U srcu je ljubav. Baka ima previše ljubavi, ali volim najviše mamu. Valentinovo je dan ljubavi. Ljubav. Ljubav je za nekoga sve. Ljubav za nekoga nije ništa. Ljubav se vidi, a i ne. Ljubav je za mene sve. Ljubav je nešto što svi volimo. U srcu se svi volimo i družimo. Ljubav bavimo se sa svojim srcem. Ti si u mojim snovima. Volim svoju obitelj. Ljubavna pjesma. Kući za obitelj, brodovi na palubi, auto na cesti, vrijeme za Valentinovo. Ljubav. Ljubav je jedna predivna stvar. Ljubav je sreća, radost i veselje. Volim tebe, volim mene, volim sve. Ljubav je neopisiva stvar, a to osjećamo unutra. Volim baku, mamu i tatu, ali volim sve, čak i tebe. Ljubav je nešto što svi možemo imati. Ne moraš biti bogat, ne moraš imati sve. Samo moraš biti ljubavan i onda ćeš biti dobro i toplo. Ljubav može biti nešto ko roditelji rečite. Za meni to je ljubav. Ljubav je nešto neopisivo. Volim mamu, volim psa, volim cijelu moju obitelj. Ljubav je nešto odlično. Ako voliš nekoga, to je super. Ljubav. To je nešto ozbiljno, a opet ne. To je jednostavno, sjajno i romantično. I svugdje je. Ljubav su svi, čak i najmanji. Ne možeš se oduprijeti. To si jednostavno ti i nitko drugi. Ljubav. Ljubav je sve. Ljubav je čarolija. Ljubav je život, zato ljubav je cijeli svijet. Psi, mačke, sve životinje na svijetu su ljubavne. Ljubav je nešto što se ne može opisati. Kad ti se neko sviđa, kad nekog voliš. Nije samo to, ljubav je prema drugima. Kada padneš i netko ti pomogne. Kada je neko tužan, ti ga usrećiš.
Valentinovo. Ljubav je krenula, ulazi u brod, ali već se bliži noć. Večeras se ljubav vratila u njen dom. Ljubav. Jedan put došla je i rekla je volim te. Ja nisam mogao reći ne, jednostavno sam se zacrvenio.